gledatelji i ljubitelji Top liste dječje televizije, dobro nam došli. Zaplešimo i zapjevajmo uz vaše omiljene pjesme na Top listi dječje televizije. Yeah! Pogledajmo kako ste glasali za svoje favorite. Sa Top liste odlazi pjesma sa najmanje vaših glasova, Beba, koju pjeva Viktor Kolman. Na Top listu ulazi dječji zbor Cvrčak sa pjesmom Kad je Arsen bija dite. Pjesma Hej vi odrasli dječjeg zbora Lastavice i ovaj tjedan je na 19. mjestu. Pjesma Knjige Dore Mije i prijatelja napredovala je na 18. Juhu! A Nebo je plavo granica djevojčica Anje i Laure na 17. mjestu. Kad je Arsen dite bija, u varoši je snove snija. Snige pada ritkom zgodom, na Jadriju se išlo brodom. Kad je Arsen bija mali, ko je bija da ga fali, da mu kaže nemoj nikad stati, o tebi će jednom svi pričati. I ko je onda moga znati, ko je moga i sanjati, da će postat takav čovjek kojeg ćemo zauvijek valit. I ko je onda moga znati, ko je moga i sanjati, da će postat takav čovjek kojeg ćemo zauvijek valit. Kojeg ćemo zauvijek valit. Kad je Arsen bija dite, je li zna zapisat note i uz njih stihove lipe, koji nama dana život lipe. Kad je Arsen bija mali, ko je bija da ga fali, da mu kaže planetom, zaustavljaju mnogima dah.
baloni mi se čine ko već gotovi s njim. A svaka nova knjiga novi svijet mi otvori, svijet u kojem mašta može letjeti. Letjeti! Knjige, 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 volim skoro sve. Poeziju i prozu, romane na pete. Knjige, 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 iz naše knjižnice. Prave su mi prijateljice. Knjige, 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 volim skoro sve. Poeziju i prozu, romane na pete. Knjige, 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 iz naše knjižnice. Prave su mi prijateljice. Prave su mi prijateljice. Zapjevajmo iz sve glasa pjesme koje sigurno već jako, jako dobro znate. Slijede glazbeni hitovi. Yeah!
16. mjestu top liste dječje televizije i dalje se nalazi djevojčica Nika Juna s pjesmom Ipak. Plavi mjesec s pjesmom Hoću u Brazil je na 15. A na 14. mjestu je pjesma Ja posijah repu koju pjevaju Zlatni dečki. Na 13. mjestu su Vedre note i pjesma Dežđ. Brzi rita mi šarene boje, sad
Kupio sam bundu, bundu, žena veli frak. Kupio sam bundu, bundu, žena veli frak. Hej, haj, žena moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko bunde bude frak. Hej, haj, žena moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko bunde bude frak. Sijalo je sunce, sunce, žena veli mrak. Sijalo je sunce, sunce, žena veli mrak. Hej, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko sunca bude mrak. Hej, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko sunca bude mrak. Vicevi dječje televizije imaju svoj YouTube kanal pod nazivom Smjelica. Potražite nas i tamo, mene, Anu i Marka. Pripremili smo vam puno iznenađenja. Dragi naši prijatelji, dragi naši gledatelji, jako sam sretna kad sam s vama. Vi ste mi baš super. Pozdrav svima. Buk! Na drvetu visokom se krije. Ima perje, ali kokoš nije. On leti do sunca visoko. Nitko nema tako dobro oko. Ta je ptica sivi soko. I naš Šima sve to ima. Dobro oko, a i dobar glas. Šareno mu perje, lijep mu stas. Bravo, bravo za našeg papagaja Šimu. Bravo! Pišući domaću zadaću, mali Ivica se obrati svome ocu. Tata, gdje se nalazi Afrika? Ne znam točno, ali mislim da nije daleko. U mojoj firmi radi jedan Afrikanac koji svako jutro dolazi na posao biciklom. Sjedi Ivica za obiteljskim stolom. Nakon 2 sata brljanja po tanjuru, Ivica kaže mami. Mama, ja ne volim ribu. Zamisli da je to nešto što voliš i pojedi. Mama, daj ti zamisli da sam ja sve pojeo, pa odnesi tanjur. A sad jedna jako, jako, baš jako važna poruka. Budite dobri, slušajte svoje roditelje, slažite se sa svojim najbližima i gledajte dječju televiziju. Slušajte roditelje. Podržite omiljenu pjesmu svojim glasovima. Vratimo se natrag na poredak. Yeah. Na 12. mjesto napredovala osnovna škola Sestrinski Kraljevec s pjesmom Roksi. A djevojčica Mija s pjesmom Djedova lutka je i dalje na 11. Na 10. mjestu i dalje su Genijalci i pjesma Slime, te Medenjaci i pjesma Duda su na 9. kao i prošli tjedan. Thank you.
Ako me pitaš što ljubav je, rekla bih to je kada grlimo se i osmijehom kada me zaziva. Tad je dova radost čarobna, otkad za sebe ja znam. On je uvijek bio poseban, u smijeh ili suze, sve jedno je. Uz djeda je lakše podnijeti sve. Neka si znaju, nek čuju sad svi, sve mi je lakše kad voliš me ti. Djetinstvo moje u tisuću boja, najljepša ipak boja je tvoja. Neka si vide, nek zapamte to, volim ga, volim beskrajno. Nema ga, nema ni grad, ni Europa, on kralj je samo moga života. Otkad za sebe ja znam, on je uvijek bio poseban, u smijeh ili suze, sve jedno je, uz djeda je lakše podnijeti sve. Neka si znaju, nek čuju sad svi, sve mi je lakše kad voliš me ti. Djetinstvo moje u tisuću boja, najljepša ipak boja je tvoja. Neka si vide, nek zapamte to, volim ga, volim beskrajno. Nema ga, nema ni grad, ni Europa, on kralj je samo moga života. Za njega uvijek ću biti ja, kad je doba najljepša. I jednom poslije kad prođe sve, ljubav će pisati uspomene. Neka si znaju, nek čuju sad svi, sve mi je lakše kad voliš me ti. Djetinstvo moje u tisuću boja, najljepša ipak boja je tvoja. Neka si vide, nek zapamte to, volim ga, volim beskrajno. Nema ga, nema ni grad, ni Europa, on kralj je samo moga života. Neka si vide, nek zapamte to, volim ga, volim beskrajno. Nema ga, nema ni grad, ni Europa, on kralj je samo moga života. Srce, ja promiješam.
Isprobajte Hlapićev čarobni stolac i saznajte zašto je čaroban. Hlapićev čarobni stolac postoji u mnogo šarenih boja i dvije veličine. Veliki Hlapićev stolac može sve što i mali, ali je poseban zbog toga što vam može poslužiti i kao stol na kojem možete crtati i igrati se. Uz veliki i mali Hlapićev stolac imate sve što vam je potrebno. Dođite u Hlapićev dućan u Katančićevu 3 i uvjerite se u čaroliju Hlapićevog stolca. Posjedite Hlapićev dućan u Katančićevoj ulici broj 3 u Zagrebu. Na ovom šarenom i veselom mjestu Hlapić vam je pripremio puno zanimljivosti. Tu možete pronaći odjeću sa likovima Hlapića i Gite, razne slikovnice i bojanke, društvene igre, predivne drvene igračke. Isprobajte Hlapićev čarobni stolac i saznajte zašto je čaroban. Uživajte u posjetu Hlapićevom dućanu. Super! Na putu prema vrhu top liste na 8. mjestu su i dalje Zagrepčanke i dečki sa pjesmom Sve što želim na tom svijetu. Juhu! A na 7. su i ovaj tjedan Libretići i Jedno ljeto za nas. Na 6. mjestu i dalje su Pikići i pjesma Snjegović, te na 5. i ovaj tjedan se nalaze Djeca Rakovice s pjesmom Rakovica. Libretto!
ponedeljka 14. do subote 19. listopada u Varaždinu će se održati festival pokreta, plesa i igre za djecu i mlade Kliker. Očekuje vas raznolik program na više lokacija. Od 29. listopada do 2. studenog će se održati festival Dani klasične gitare u Splitu. Program će se odvijati na nekoliko lokacija, a ulaz je besplatan. U nedjelju 13. listopada u 10.30 te u 11.30 na sceni Ribnjak u Zagrebu očekuje vas priča o Snjeguljici, koju izvodi teatar Poco Loco i obliku koncertnog čitanja uz glazbu i ilustracije uživo. U ponedjeljak 14. listopada u 17.30 u kazališnoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta u Umagu možete pogledati lutkarski mjuzikl Šumska priča. Ova poučna priča govori o čuvanju šume i šumskih životinja. Vesele vijesti za djecu na jugu Hrvatske dolaze iz Dubrovnika. U prosincu je najavljena izvedba mjuzikla Bajke Bajka o baki Mokoš u kazalištu Marina Držića. Pomoć vaših glasova sljedeće pjesme nalaze se na samom vrhu top liste dječje televizije. Juhu! Na četvrtom mjestu su Zagrepčanke i dečki s pjesmom Plešem i pjevam, dok su Kikići i pjesma Palačinke napredovali na treće. Na drugom mjestu je ovaj tjedan nalazi se djevojčica Tija s pjesmom Mama. Yeah.
već pogađate. Na prvom mjestu je ovaj tjedan i djevojčica Magdalena s pjesmom Ogledalce. Juhu! Bravo! Za prijedloge za top listu dječje televizije 2019. Yeah.
noći, pjesma cvrčaka. Sol na koži kosi, sreća velika. Hej! Ljeto, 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 odmor i toplina. Ljeto, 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 drago nam je svima. Ljeto, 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 odmor i toplina. Ljeto, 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 drago nam je svima. Ću vas podsjetiti kako možete glasati za svoje favorite. U svaku pjesmu na top listi nalazi se broj telefona koji je prikazan na ekranu pored svake pjesme. Pozivom na pripadajući broj telefona dajete glas odabranoj pjesmi. Juhu! Potražite glazbene spotove svog omiljenog izvođača i na web stranici i YouTube kanalu Dječje televizije, jer svakih 50 pregleda zbrajamo kao jedan glas. Okay.
play, stigli smo do kraja još jedne emisije. Sve vas lijepo pozdravljamo, vidimo se za tjedan dana. Vidimo se. Bog! Bog svima!